Hvaljen Isus i Marija, učenici 8. razreda i dobrodošli na sat katoličkog vjeronauka. Tema današnje video lekcije je izbor životnog zvanja. Moje ime je Renata Rujić i danas ću biti vaša vjeroučiteljica. Ako budete danas pažljivo pratili sat vjeronauka, moći ćete opisati važnost životnog zvanja, zanimanja i životnog poziva. Moći ćete istražiti i analizirati Božju riječ u prispodobi o talentima, pokazati, prepoznati i otkriti svoje talente, vlastite sposobnosti, interese, sklonosti kao kriterije za izbor životnog poziva i na kraju prihvatiti i važnost traženja i uvažavanja savjeta pri izboru životnog poziva. Za rad pripremite svoje bilježnice iz vjeronauka i pribor za pisanje. Sad započnimo molitvom i na početku znakom križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, koji si me do ovoga časa doveo nevidljiv, vodi me dalje koncu mojih želja. Ne ostavi me umorna i sama nasred puta. Obrazi su moji blijedi i moje misli nemoćno ko moje ruke vise. Bože, daj da novo plavo jutro iz umora digne moje misli, da kroz blijede ruke prođe mlaz crvene, svježe krvi. Budi nad mojom glavom moja pratilica zvijezda. Što prikazuje ova slika? Znate li naziv slike? Znate li njenog autora? Ovo je umjetničko djelo poznatog nizozemskog slikara Vincenta van Gogha pod nazivom Suncokreti. To je jedno od njegovih remek djela. A što je to remek djelo, to znate? To je djelo koje ima najbolje i obično neponovljive oblike, sjajno djelo. Znate li gdje se nalaze i čuvaju remek djela svjetske umjetnosti? Naravno u muzeju, strogo čuvano pod ključem, u sefu, možda u riznici nekog bogatog poslovnog čovjeka koji je za neko remek djelo, zamislite, izdvojio milijune eura i dobro ga čuva. To remek djelo umjetnika je neprocjenjivo u očima njegovog vlasnika i zato ga dobro čuva. Što predstavlja ova slika? Ogledalo. Pogledali ste se i danas ujutro u njega. Što vidite? Sebe. Kakvi ste? Nekad zadovoljni sobom, nekad ne. Smeta vam kosa, oči, nos, lice. A tko je vaš autor? Ono što vidite u ogledalu je remek djelo. I to Božje remek djelo. Vi se ne nalazite u muzeju, niti pod ključem, niti ste označeni šifrom. Vi ste Božji dar, neponovljiv, jedinstven, neprocjenjiv očima svoga stvoritelja. Nitko nije kao vi. Nitko nema takav genetski otisak kao vi. Nitko nema otisak prsta kao što je vaš. Vaš život nije kopija. Vi ste originali, Božji originali, Božje remek djelo. Odnosiš li se prema sebi kao prema Božjem remek djelu? Nalazite se u jednom posebnom razdoblju svoga života, na kraju 8. razreda. Trebate odlučiti kojim putem krenuti, koju srednju školu odabrati i upisati. Božje remek djelo, sebe, sada možete staviti u akciju, iskoristiti ga na pravi način. Sigurno se pitaš, što ću ja biti? Koju srednju školu upisati? Kako izabrati? Čime se želim baviti? U čemu sam dobar? Što je bitno u nekom zanimanju? Koji je moj poziv? Zašto baš to zanimanje? Pitaš se i koje zvanje izabrati? Hoću li možda slušati izbor svojih roditelja? Što bih volio raditi u životu? Kao djeca, svi ste maštali da ćete biti vatrogasci, vojnici, trgovci, policajci, cvjećari, časne sestre, kemičari, kao mama, kao tata. Jednom prilikom sam na radiju čula novinarku koja je pitala djecu u vrtiću što bi htjeli biti kad odrastu. Jedna Anđela je rekla, kada budem velika bit ću prodavačica i prodavat ću kruh i krafne,
Samo one čokoladne. Rodit ću bebu i zvaće se Rita. Jedan Zlatko je rekao, bit ću pomorac i kupit ću Mercedes. Kad odrastem, bit ću kao teta Maja, moja teta vrtička. Uvijek se smije, vesela je, ne viče, rekla je Mirna. Možda se možete prepoznati u ovim riječima, ali sada ozbiljnije razmišljajte. Što ćete biti? Koje će biti vaše zvanje? Koje će biti vaše zanimanje? Životno zvanje ili zanimanje? To je profesija, kao izvor zarade, ono što radimo i od čega živimo. Za životno zvanje ili zanimanje, ljudi se pripremaju stjecajući odgovarajuća znanja i vještine kroz svoje školovanje. Radim neki posao i zato sam plaćen, a da s tim novcem onda kreiram svoj život. Životni poziv ima šire značenje od zvanja i zanimanja. To je način života po kojem ću najbolje ostvariti smisao svog življenja, biti u službi drugoga, izvršavati volju Božju u svom životu, biti majka, otac, svećenik, liječnik, dobrotvor, zemljoradnik, mirotvorac. Životni poziv se ostvaruje ne stjecanjem znanja, koliko prihvaćanjem i življenjem vrednota. Važno je da čovjek prepozna što želi. Tako će i njegovo zanimanje, zvanje, biti na slavu Božju, a njemu i drugima na korist. Što odabrati? Srednjih škola ima mnogo, kao i zanimanja. Želim li biti? Možda prodavač, konobar, programer, kuhar, liječnik ili možda učitelj, frizer, možda vozač ili pilot, svećenik, časna sestra ili policajac ili vatrogasac. Zaustavite video i u svoju bilježnicu napišite naslov Izbor životnog zvanja. Ispod naslova napišite top ljestvicu izbora svojih zanimanja, onih sa kojima biste se željeli baviti i raditi ih u životu. Možete napisati više zanimanja. A sada, da biste mogli odlučiti i izabrati svoje zvanje ili zanimanje, trebate upoznati sebe, tražiti savjet i na kraju odluka mora biti tvoja. Što znači upoznati sebe? Svi smo različiti, svi imamo različite sklonosti, interese, sposobnosti. Možda ti mogu pomoći ova pitanja. Koji su tvoji interesi? Za što si nadaren? Što najbolje znaš raditi? Želiš li zabrati zvanje koje će ti donijeti najviše novca ili zvanje u kojem ćeš biti na usluzi drugima? Koji su tvoji planovi? Koje su tvoje mogućnosti? Koje su mogućnosti tvojih roditelja? Savjet je uvijek dobrodošao. Od koga tražiti savjet? Od ljudi koji te okružuju. Pa to su naravno roditelji, tvoja rodbina, svećenik, možda župnik, učitelj, vjeroučitelj i naravno tražiti savjet od svoga stvoritelja kroz njegovu riječ. Ako si neodlučan ili sebe precjenjuješ ili ponekad i podcjenjuješ, njihov savjet može biti od velike pomoći, jer te oni poznaju ponekad i bolje od tebe samoga. Svatko je kovač svoje sreće, kaže narodna mudrost. Poznavajući sebe i poučeni savjetima bližnjih, sigurno da izbor neće biti težak. Odluka je tvoja. Svako zvanje je plemenito i dobro, ako se u njemu ostvarujemo savjesnim i poštenim radom. Ali zapitaj se, što Bog želi od mene i od moga života? Savjet i pomoć u tom odabiru pružati riječ Božja, riječ tvoga stvoritelja. Otvorite poveznicu bit.li/5talenata. Za one koji možda više vole čitati, pronađite riječ iz Matejevog evanđelja tako što ćete otvoriti Bibliju i to Novi Zavjet i pročitati dio iz Matejevog evanđelja, Matej 25. poglavlje od 14. do 30. retka. Ako nemate Bibliju u kući, možete pronaći online verziju Biblije na stranici biblija.ks.hr.
Nakon što ste pogledali video i pročitali riječi Evanđelja, znate da je riječ o prispodobi, i to prispodobi o talentima. Talent je u Isusovo vrijeme bila novčana jedinica, i to vrlo velika. I talent je, zamislite, imao vrijednost od 20 do 40 kg zlata. Zato jedan talent koji sluga dobiva je mnogo. Isus ne priča direktno o novcu i o upravljanju novcem, ali uzima sliku novčane jedinice, mjere svoga doba talenta, da bi naglasio vrijednost darovanoga. Gospodar dijeli slugama talente, jednome 5, drugome 3, a trećem sluzi jedan talent. Talente gospodar dijeli slugama po svojoj slobodnoj odluci, a ne po zasluzi. Sluge su pozvane s njima nešto učiniti, jer će se kasnije pojaviti vlasnik talenata i tražiti svoju dobit, to jest provjeriti što su sluge učinile s talentima koje im je darovao. Svaki darovani talent sluga može umnožiti. Može naravno biti i drugačije. Svaki talent može ostati i neiskorišten. Talenti iz prispodobe su slika nezasluženih darova koje svatko od nas od Boga primio. Možemo o njima misliti kao svojim sposobnostima, svojim vještinama, dobrim osobinama. Primio sam ih kao dar, a što sa njima radim? Gledajući prijatelja oko sebe, primjećuješ da neki imaju neke darove, talente, koje ti nemaš. Ivan je nadaren za matematiku, a ti za programiranje. Andreja je brižna i marljiva i voli pomagati. Niko je nadaren za strane jezike, a Marko zna od komada drveta napraviti nešto korisno. Vrline, vještine, sposobnosti, mnogo ih je. Prepoznaješ li možda među ovima i svoje? Zaustavite video i u svoju bilježnicu, onoj top ljestvici koju ste napisali izbora svoga zanimanja, pokušaj kod svakoga zanimanja napisati koji talent ili sposobnost je potrebna upravo za to zanimanje. Ako si izabrao, na primjer, zanimanje frizer, sigurno ti je potrebna motorika, komunikacija, uslužnost, strpljivost, estetika. I još nešto. Ti si kršćanin, katolik. Zapitaj se, hoću li u svom zanimanju moći svjedočiti svoju vjeru? Tvoje zanimanje te treba učiniti čovjekom i kršćaninom. Poslušaj jednu priču iz života Alfreda Nobela. Nobel je jednom prigodom tražio inženjera za jedan važan posao. Uvjet je bio da to bude osoba čvrstog značaja kojoj neće biti važna zarada, nego osoba na koju će se u svojim poslovima moći s povjerenjem osloniti. Na razgovor za posao došao je mladić koji već dugo nije imao posao i bio je u financijskim poteškoćama. Nobel je u razgovoru bio pomalo nezainteresiran, te odjednom počeo napadati crkvu, vjernike i vjeru. Mladom inženjeru je bilo neugodno, ali nije šutio, nego je počeo odlučno braniti svoju vjeru i nije ga više bilo briga hoće li dobiti posao ili ne. Nobel se počeo smijati i pružio mladiću ruku te rekao: umjesto da se uplašite, vi ste odlučno branili svoja uvjerenja. Vaša iskrenost otkrila mi je da vam je puno više stalo do vaše vjere nego do materijalnih interesa i zato vas primam na posao. Također u iskazivanju vaše vjere mogu vam pomoći sveci. Imate sigurno svog sveca zaštitnika. Ako nemate, odaberite jednoga, možda baš onoga koji je zaštitnik zvanja ili zanimanja koji mislite izabrati. Danas je uobičajeno čuti ljude koji kažu: postoji aplikacija za to i to. Davno prije nego što su postojale aplikacije, imali smo svece. Poznavanje svetaca zaštitnika vašeg zanimanja može koristiti za napredovanje u zvanju, zanimanju koje ste odabrali. To je kao da imate zemaljskog mentora, samo što vaš svetac zaštitnik vas zagovara na nebu kako biste rasli i napredovali u mudrosti. Evo nekih. Sveti Josip, zaštitnik radnika, stolara, inženjera i obrtnika. Sveti Toma Akvinski, zaštitnik studenata, đaka. Sveti Ivan de la Sale, zaštitnik učitelja. Sveti Sebastian, zaštitnik sportaša i vojnika. Sveta Marta, zaštitnica kuhara, domaćica. Sveti Giuseppe Moscati, zaštitnik liječnika. Ponovimo. Svatko od vas posjeduje talente koje vam je Bog besplatno dao, a oni se susreću sa vašim sposobnostima, interesima,
savjetima roditelja, ako je sve to podržano Božjom vodstvom i pomoći, dovest će vas do uspjeha i dobrog odabira. Napravi svoj profil u bilježnicu ili načini svoj portfolio, svoju mapu. Portfolio je mapa u kojoj se prikupljaju i bilježe sve važne informacije. Prikupi podatke, slike, zanimljivosti o školi koju misliš upisati, zvanju ili zanimanju koji si odabrao, potrebnim uvjetima, svom svecu zaštitniku i neka ti to bude kao jedan planer, putokaz za danodolazeća vremena izbora i upisa u srednju školu. Početna stranica može izgledati ovako. U prvi stupac, ispod srca, upiši što voliš raditi, obavljati, činiti, stvarati, biti kreativan ili što u životu želiš raditi. U drugi stupac, ispod ruke, napiši koji poslovi i aktivnosti ti idu od ruke, u čemu si vješt, praktičan. U treći stupac, ispod uskličnika, upiši koje poslove, aktivnosti sa željom, voljom radiš, radiš ih s užitkom. I u četvrti stupac, ispod svijeće, napiši tko je tvoje svjetlo u tami, tko te podupire, tko ti je potpora, tko je tvoja podrška, kome možeš zahvaliti što te ohrabruje u tvom odabiru, tko ti je oslonac za tvoj izbor, za ono što voliš raditi, što ti ide i za što imaš volje. Možda upravo prepoznaš svoj put. I na kraju, tražite neki cilj u svome životu. U svijetu nedostaje 3 milijuna liječnika. Budite liječnici. Više od milijardu ljudi ne zna čitati niti pisati. Budite nastavnici. Dva čovjeka od tri ne jedu dovoljno. Nastojte da urodi budu takvi da mogu sve nasititi. Vaša braća vas trebaju. Nije važno na kojem području. Budite netko tko će nešto učiniti. Samo hrabro, ne bojte se. Pozdravljam vas s riječima Svetoga Pavla. Ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Krenite u novi život. Na vašim životnim putevima neka vas čuva dobri Bog i prati svojim zagovorom Marija Pomoćnica.